posljednje vrijeme svjedoci smo velikih planova i projekata vezanih uz nogometne stadione diljem Hrvatske. Novi stadioni, modernizacije i infrastrukturni projekti postali su glavna tema u sportskim krugovima. Iza svih tih planova krije se jedno veliko pitanje: gubi li hrvatski nogomet svoju dušu? Jedna od najaktualnijih tema svakako je sudbina Poljuda, legendarnog Doma Hajduka iz Splita. Stadion koji je otvoren 1979. godine i koji je desetljećima bio simbol grada Splita i dalmatinskog nogometa, danas je predmet brojnih rasprava. Sve češće se spominje mogućnost rušenja i izgradnja potpuno novog stadiona. Poljud nije samo stadion, to je mjesto uspomena, velikih pobjeda, navijačkih emocija i povijesti koja se gradila generacijama. Slična sudbina čeka i Maksimir, stadion koji je desetljećima bio dom zagrebačkog Dinama. Maksimir je mjesto na kojem su odrasle generacije navijača, stadion na kojem su igrane velike europske utakmice i gdje su se stvarale nogometne legende. Planovi o rušenju starog stadiona i izgradnji novog modernog zdanja sve su konkretniji. No mnogi se pitaju, može li novi stadion ikada zamijeniti povijest i emociju koju nosi Maksimir. Dok se raspravlja o sudbini Poljuda i Maksimira, jedan stadion već godinama polako odlazi u zaborav, legendarna Kantrida u Rijeci. Stadion smješten između stijena i mora bio je jedan od najposebnijih nogometnih ambijenata u Europi. Danas Rijeka igra na Rujevici, a Kantrida čeka svoju novu sudbinu. Hoće li se ikada vratiti nogomet na to jedinstveno mjesto? Isto vrijedi i za gradski vrt u Osijeku. Ovaj stadion bio je desetljećima domenka Osijeka i simbol slavonskog nogometa. Danas je Osijek dobio moderan stadion, Opus Arenu, ali gradski vrt ostaje uspomena na jedno drugo nogometno vrijeme. Ako Poljud i Maksimir nestanu, gubi li hrvatski nogomet dio svog identiteta? Jer stadioni nisu samo beton i tribine. Oni su mjesta gdje se stvaraju uspomene, gdje navijači žive svoje emocije i gdje klubovi grade svoju povijest. Veliki europski klubovi poput Real Madrida i Barcelone odlučili su zadržati svoje legendarne stadione, Santiago Bernabeu i Camp Nou, te ih modernizirati umjesto rušenja. Možda se upravo tu krije odgovor: treba li Hrvatska čuvati svoje nogometne tvrđave ili krenuti putem potpunog rušenja i gradnje novih stadiona? Što vi mislite? Treba li Poljud i Maksimir renovirati ili izgraditi potpuno nove stadione? Pišite nam u komentarima i podijelite svoje mišljenje.